Frano, dugo te nismo vidjeli, veliki prijatelj naše emisije Sporta nedjeljom, trenutno Serija A, kako ti je? Pa dobro, evo ga, mogu reći sve najbolje o životu i nogometu u Italiji, karijera se dobro razvija, za sad sam, trenutno sam na klupi, međutim strpljivo radim i čekam svoju priliku i nadam se da ću brzo dočekati. Kako si se snašao, kako ste te prihvatili, s tobom je još i Kelava? Da, pa dobro, ima nas trojica Hrvata, još su tamo i dva Srba, ekipa je fenomenalna, svi su jako društveni i prihvatili su nas odlično. Sigurno je zanimljivo kad idete na gostujuću utakmicu, kad vama dolazi tu Atalanta, Marko Livaja, Mateo Kovač, Inter, pa kako vam je kad se svi onako skupite, kad se vidite? Pa dobro, to je lijepo da je svaki dan sve više, da je svaki dan sve više Hrvata u Seriji A. I to je samo veliko priznanje hrvatskom nogometu da se u našim omladinskim školama odlično radi i nadam se da će ih u budućnosti biti što više, to jest da će nas biti što više. Kakva je razlika između HNL i Serije A? Sad kad si tamo, kad si okusio tu Seriju A? Pa dobro, moram reći da se i u Hrvatskoj igra jako dobar nogomet, međutim ne može se usporediti, znači po svemu, mislim, Italija je jedna od najjačih liga na svijetu i sigurno da se igra vrhunski nogomet i razlika se vidi u svemu, u fizičkoj spremi, prije svega, taktici i tehnici i svemu. A da li možemo napokon očekivati da i Hrvatska dobi Švicarsku? I siguran sam da će izbornik i njegov stožer pripremiti utakmicu na najbolji mogući način i na nama je da to šta izbornik pred nas postavi, da te zahtjeve provedemo i mislim da rezultat će biti pozitivan za nas. Hrvatska na Euro 2015. Češkoj sigurno? Svi to očekujemo. Hvala.